Slaven Bilić je svoje putovanje kroz neuspjehe prvaka počeo susretom sa Željkom Obradovićem. Nakon prvog dijela slijedi drugi, u kojem su dvojica sportskih velikana otvorili brojne teme. Kad gledaš ove kratke isječke od tebi, ljudi će reći, pa i ti nekad kažeš da djeluješ, da sam sebe iznenadiš, šta je ovo? Tako je. Recimo ono Aleksa, ili sad ova najnovija, hoćeš da ti razbijem tablu. Ja sam pokušavao igračima da objasnim, uvijek objašnjavam, dok ti pričam, interesuješ me. Ja uopšte ne mislim da je kraj sveta sutra da budem smenjen. Ne bi volao da bude u Partizanu, naravno. Moram jednu stvar da ti kažem, ti ako ne budeš hteo da se baviš trenerskim poslom, ovaj ti posao ide fenomenalno. Ti si enciklopedija, čovječe. Željko, za kraj ja moram nešto reći. Stvarno si jedinstven. Ponedjeljak u 20 sati na Areni Sport 1.